Vlada bazirana na suradnji ne koaliciji s premijerom kojem je predsjednica dala povjerenje da sastavi vladu ne i građani, sitno broji do svojih prvih 100 dana. Bez prvog ministra branitelja Crnoje, Tihomir Orešković ostao je za samo 6 dana. Najveće kritike zbog stavova antifašizmu dobio je ministar kulture Hasanbegović. No ono što je umjesto često spominjanih reformi najviše obilježilo prvih 100 dana vlade je sukob dvojice potpredsjednika. Ocjenu rada Orešković ne želi dati. To ću ja vama dozvoliti da vi date ocjene. Ja nisam taj koji ću dati ocjene. To narod odluči na kraju. Ocjenu i komentar prvih 100 dana prvi potpredsjednik Karamarko također je izbjegao. Baš kao i potpredsjednik Petrov. No Mostovi ministri na svađe u vladi poručuju, to su procesi koje je trebalo proći, ide se prema kvalitetnijem radu. Dakle, radi se puno, važna je u stvari želja i opredjeljenost da se čini i osjećam da će to biti vrlo dobro. Pa mi nismo pravili ni planove za 100 dana, pravili smo za 4 godine, s tim da stavlja naglasak da ova prva godina je naravno ključna da se pokrenu sve te reforme koje se traže i da imamo stvarni rezultat u što skorijem vremenu. I HDZ-ovi ministri s Mostovima se slažu, to nisu svađe, već razilaženja u mišljenju, a ovo je jedna od najboljih vlada u povijesti Republike Hrvatske, poručuju. Vi morate znati da smo mi u prvih 100 dana donijeli jedan izvrstan proračun koji je prihvaćen u Hrvatskom saboru i od svih europskih i međunarodnih svjetskih institucija. Prekratko smo tu, dugo je razdoblje pred nama, vjerujem da ćemo očekivanja građana ispuniti. Faza uhodavanja je tolika kolika je, ali vjerujem da smo prošli nekakve dječje bolesti. Ministri dodaju da razumiju da su građani nestrpljivi, no nimalo strpljenja nema oporba. SDP kaže bivša je vlada bila spremnija kad je došla na vlast, a ova se samo svađa oko fotelja. 3 mjeseca djelovanja ove tragikomične vlade mi smo u Saboru usvojili 10 zakonskih prijedloga koje je ta smušena ekipa poslala u Sabor. Gotovo 100 dana od početka rada nisu izabrani ni svi zamjenici, pomoćnici, no kako kaže premijer, ocjenu vladi na kraju će dati narod na izborima za 4 godine, a možda i ranije. Za 4 godine, a možda i ranije. Za 4 godine, a možda i ranije. A možda i ranije.